Fresh Rides. Moje ulici me prodaje se trava. Magnus Pazin. Subota, 12.11. Glazbeno i vizualno nepristojan program. Neukus i nekultura glazbenog izražaja. Diskografski uradci koji nisu smjeli biti nikada niti objavljeni. Ako ste mislili da ne može biti gore, prevarili ste se. Ipak, sva ta glazba ima smisla kada se okupi na jednoj ovakvoj kompilaciji. Čudnovata garderoba, frizure i gadžeti su vrlo dobrodošli. Parti na kojem će dobre energije i smijeha biti na pretek. Nikako propustiti. Magnus Pazin. Subota, 12.11. Trešeraj.